S nama je danas i Robert Tomljenović, zamjenik predsjednika Vijeća i ravnatelja Agencije za elektroničke medije, koji je jedan od ključnih aktera u području medijske pismenosti. Pa evo za sam početak, gospodine Tomljenović, koja je uloga i važnost medijske pismenosti u Hrvatskoj? Pa uloga medijske pismenosti, ne samo u Hrvatskoj, mislim da zapravo moramo govoriti globalno. Isti su izazovi, isti su problemi, pa se onda u nekim segmentima možda u Hrvatskoj nešto više osjeća, nešto manje. Ali i u Hrvatskoj i globalno medijska pismenost je zaista, kako to ponavljamo, svi zajedno koji na tome rade, jedna od ključnih vještina za život u novo moderno doba. Iz dana u dan postaje sve važnije, ali isto tako je iz dana u dan sve teže jednoznačno i jednostavno odgovoriti zašto je medijska pismenost važna, jer je ona protkana i isprepletena kroz kompletan naše život. I kada radimo, i kada se obrazujemo, školujemo, kada odmaramo, putujemo, družimo se, zabavljamo. Dakle, i kada donosimo važne odluke. A jedino nam medijska pismenost može pomoći da se u sve složenijim medijskim uvjetima, u sve slojenijem medijskom okružju zaštitimo od dezinformacija, od manipulacija i prijevara, a koje s razvojem tehnologija postaju zapravo sve sofisticiranije. A samo dobro informirani građani koji mogu dekodirati medijske poruke, mogu i preuzeti aktivnu ulogu u demokratskom procesu, pa možemo stoga i zaključiti da je i za očuvanje same demokracije jako važna medijska pismenost, jer samo su dobro informirani građani sposobni donositi i kvalitetne odluke u tim demokratskim procesima. Stoga bih i mogao zaključiti da je imati mogućnost za medijsko obrazovanje za građane nešto poput prava i na informiranje i na slobodu izražavanja. I to je jedna od stvari koje su važne i globalno govorimo zapravo o Europi, Europskoj uniji i Hrvatskoj, važne za imati na umu da zaista svi koji na bilo koji način mogu, iako to prije svega mislim na donositelje odluka i institucije, trebaju raditi na tome da građanima, znači mislim sve građane, ne samo na djecu i mlade, pruže mogućnost za što kvalitetnije medijsko obrazovanje, a prije svega da im pruže mogućnost da se uopće mogu obrazovati medijski, da mogu razvijati kritičko medijsko razmišljanje. U odnosu na prošlih nekoliko godina, danas je zapravo u Hrvatskoj nezamislivo razgovarati o projektima medijske pismenosti bez uloge regulatora, po čemu se Hrvatska uistinu ističe, pogotovo u ovim državama u ovom dijelu Europe. Ali evo, kako ste vi zapravo doživjeli svoju ulogu, ne samo kroz ono što je propisano zakonom, među prvima ste financirali projekte koji se odnose na medijsku pismenost za umirovljenike, što je zapravo srce ovog projekta, pa kakva su vaše iskustva u tom području? Pa Agencija za elektroničke medije se posljednjih 6-7 godina zaista aktivno i sustavno bavi medijskom pismenošću. Činjenica je da je to nama i neka vrsta. To je nama i zakonska obaveza. Međutim, zakon govorimo o starom zakonu, iako novi je još uvijek u procesu donošenja i rada na njemu, ali onako kako je Zakon o elektroničkim medijima propisao našu obvezu, on je propisao samo da mi imamo obvezu poticanja medijske pismenosti. Međutim, mi smo tada, prije 6-7 godina kad smo krenuli projekte, bili stajalište jer smo uvijek da imamo i na tom području medijske pismenosti kao regulator zapravo da trebamo imati važnu ulogu i da mi kao regulator nismo tu da samo nadziremo i onda kažnjavamo medije za neko loše ponašanje, odnosno kršenje zakona i pravilnika ili temeljnih ugovora, već da trebamo djelovati preventivno, da trebamo raditi na osnaživanju naših građana sa vještinama medijske pismenosti, ne bi li što lakše oni plovili u tom medijskom okruženju, svjesni činjenice da se razvojem tehnologija, razvojem novih medijskih i komunikacijskih platformi potpuno promijenila i medijska scena i paradigma, te da postavke nekadašnjih regulatora, odnosno načina rada
kako su nekad radili regulatori, zapravo više u ovim novim okolnostima ne drže vodu i da se trebamo prilagoditi. I to je bio jedan od elemenata naše prilagodbe u smislu našeg doprinosa i društvu, da smo shvatili da trebamo biti proaktivni i da trebamo raditi projekte medijske pismenosti. I tada smo i započeli, između ostaloga za nas jako važnu, suradnju sa UNICEF-om, jer naše činjenice, naši prvi projekti jesu više bili usmjereni na djecu i mlade. Međutim, vrlo brzo smo krenuli širiti te projekte i na opću publiku, a evo ga, zadnjih godina smo sve više svjesni da treba podržavati i projekte medijske opismenjavanja i starijih građana. Pa evo, možda je, ako se neko pita koji je razlog, jedan od razloga može biti da i prema brojnim istraživanjima da stariji građani 60+, da je ta dobna skupina recimo ima čak i više problema sa razumijevanjem i razlikovanjem točnih informacija od dezinformacijama, čak i da ta dobna skupina i više dijeli dezinformacije. Uz dane medijske pismenosti potaknuli ste zapravo razvoj medijske pismenosti diljem Hrvatske u lokalnoj zajednici, na nacionalnoj razini. Evo iza vas i vidimo plakat Dana medijske pismenosti, doduše iz 2018. godine. Koji su sve rezultati i ciljevi ostvareni kroz taj veliki projekt? Dani medijske pismenosti su uz portal Medijska pismenost HR naša dva ključna projekta. Kad kažem naša, tu moram opet naglasiti naše partnere UNICEF. Nakon što smo 2016. pokrenuli portal, shvatili smo da nam uz njega treba još jedan projekt poput Dana medijske pismenosti koji su od početka imali cilj, nekoliko ciljeva, ali ključni je i dalje da imaju tu razinu osvještavanja važnosti medijske pismenosti u društvu. I dalje mislimo da je to važno. I mislimo da smo na toj razini čak i ostvarili dijelom svoje ciljeve, da smo dijelom osvijestili što građane, što scenu, što civilnu scenu, što se vidi po broju aktera koji sve više se javljaju i sudjeluju u projekte medijske pismenosti ili se javljaju na naše projekte sufinanciranja, ali mislim da smo ipak malo potakli i institucije, one koje odlučuju. Ja zaista moram pohvaliti zaista odličnu suradnju, na primjer, sa Ministarstvom kulture i medija, koje sada zaista razumije i potiče i naš rad i oni se nastoje pružiti podršku u radu na medijskoj pismenosti. Naravno, to nije dovoljno i trebamo to širiti. Drugi ideje i ciljevi Dana medijske pismenosti bili su, osim osvještavanja važnosti medijske pismenosti, stvaranja neke platforme za suradnju širokog kruga dionika, poticanje te suradnje i poticanje razvoja samoodrživih projekata. Naime, mi smo mišljenja da samo kroz suradnju i sa okrupnjavanjem i suradnjom što većeg broja društvenih dionika se mogu ostvariti neki ciljevi medijske pismenosti, da se može više doseći. Pokazalo se i u praksi i u istraživanjima koja smo svi čitali da su i projekti koji su samostalni rađeni bilo od kojeg subjekta koji mogu biti sjajni, ali ako nije uključena šira društvena ekipa ili barem neki segmenti društva koje se gađa, onda ipak imaju manji domet i kraćeg su trajanja. Zato mislim da je suradnja zaista važna stvar za razvoj medijske pismenosti, posebice što se u medijskoj pismenosti ne mogu ostvariti rezultati preko noći. To je možda i problem medijske pismenosti, pa nije nešto zgodno za političke kampanje i političke da nešto obećaju, jer ne mogu. Već je nešto što se treba sustavno raditi i rezultati se mogu vidjeti zapravo nakon 5, 6, 7, 10 godina, ali sustavnog rada svih nas. I to je gdje zapravo ne smijemo se umoriti, kako god to patetično zvuči, ali ako želimo dobro i to možemo gledati sebi, svoje obitelji, ali i društvu, moramo zaista poticati projekte medijske pismenosti i nastojati da ona bude još čvršće ugrađena i u nastavne obrazovne kurikule.
Hvala vam puno na ovom razgovoru, želimo vam puno uspjeha u vašem radu i naravno nastavak Dana medijske pismenosti. Mi ćemo sada zapravo ući i u područje rada puno više s umirovljenicima, pa se nadamo da će onda i druge institucije ići tim istim putem. Hvala vam još jednom. Hvala vama.